O Blagi Petricu znamo da je osoba koja je posljednja dva mandata provela u općinskom vijeću Posušja kao zastupnik HSP-a BiH. Gospodine Blago, što nam vi možete reći još o sebi? Ja sam Blago Petric Vranasović, rođen sam 1966. godine u Posušju. Otac sam četvero djece i četvero prekrasne unučadi. Već 8 godina sam vijećnik u općinskom vijeću Posušje ispred Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine, gdje sam svoj mandat korektno odradio. Od samih početaka 90. godina sam učesnik, suosnivač pokreta HDZ-a i te pokreta otpora u Bosni i Hercegovini. I jedan sam od rijetkih koji u to vrijeme se izravno suprotstavio totalitarizmu vlasti, te sam u svojem prostoru i dvorištu održan je prvi javni skup tada još uvijek pokreta HDZ-a Bosne i Hercegovine, a današnjeg HDZ-a Bosne i Hercegovine. Učesnik sa Domovinskog rata, ratni vojni invalid, član sam svih braniteljskih udruga i jedne od njih sam bio i predsjednik kao takve. Kao općinski vijećnik, zadnjih godina ste na ostavke pozivali visoko rangirane dužnosnike s prostora Županije Zapadno-Hercegovačke. Dojam je kako ste tu pokazali gard i zapravo se isticali kroz takve istupe. Da, svakako. Poznato vam je, u medijima se vrtilo tih dana u tom periodu vremena gdje je ravnatelj srednje škole općine, odnosno gimnazije općine Posušje, gospodin Ante Jukića, izvršio zločin nad Sokratovim poučavanjem i odnosu učitelja i učenika. Tako je bilo, poznato su vam činjenice gospodina Ante Jukića, koji je samovoljno vršio ispravku ocjena, da je negativne ocjene prepravljao u pozitivne kao direktor, bez ikakvog komisije za ispitivanje ili popravnog ispita. No, ipak taj Ante Begić za takve svoja djela, odnosno nedjela, ili kako bi ih nazvao, nagrađen i ovaj put, tako da se nalazi na listi za općinsko vijeće ponovo, na listi općinskog vijeća HDZ-a Bosne i Hercegovine. Pored toga, ja sam tada u to vrijeme pozivao, nije mi jasna bila ni ministrica, ni inspektorica rada u srednjoj školi, pa sam je pozivao na ostavku. Međutim, oni su to vješto zaobišli i prešutili moj. Pored svega toga, pozivao sam i gospodina Borasa, ministra policije, Županije Zapadno-Hercegovačke, ministar unutrašnjih poslova Županije Zapadno-Hercegovačke, koji je napravio veliku štetu po branitelje. Jer isti je ostvario pravo u Republici Hrvatskoj na mirovinu, koju je svakako uživao, a potom je vamo obnašao dužnost ministra za što je primao adekvatne naknade, a samu mirovinu nije zamrzao, niti ju je odjavio, odnosno nije prijavio primanja ova druga. Tako da je to, možemo reći da pored sukoba interesa tu ima i kaznenih djela. Bio sam slobodan i biti ću slobodan uvijek tako nešto raditi. Tada kao vijećnik nisam imao dovoljno snage, kao budući načelnik sigurno neću dozvoliti i svima ću im poručujem da se ne igraju i ne rade takve stvari u budućnosti. No, moram još dodati da i prije nego što sam postao
vijećnik u općinskom vijeću, da sam bio aktivan u odašiljanju, odaslanju poruka i upozorenja na nelegitimne, nezakonite radnje. Tako sam imao u vrijeme HSP-a 90-ke kad su koalicijski vladali na županiji i tada sam ministru gospodarstva odaslao poruku: ministre, ovo ti nije čačevina i ne možete s tim raditi baš što vi hoćete. Dosadašnjeg načelnika općine Branku Bagu pratio je više manje dobar glas. Kako vi ocjenjujete njegov rad za obnašanje načelničke dužnosti? Pa evo, svakako ja moram spomenuti to da smo aktualni načelnik i ja imali u prvom polovici prvog mandata, njegovog mandata, jedan nesporazum koji je završio na sudu i sudske presude su, istina, na njegovu štetu, odnosno na moju korist, završile pozitivno po mene. No međutim, moram kazati da bi se dalo puno, puno toga pričati i govoriti o njegovim dobrim, pozitivnim stranama. Jedna od toga svega, da ne bi duglio previše, mogu reći da 7 biltena općine Posušje koje je izdao u svojem mandatu gospodin Bago je pokazao svoju vrijednost, svoj rezultat i moje su planovi i namjere upravo nastaviti njegovim stopama, upravo nastaviti, odnosno konkretno dovršiti njegove započete projekte, izrealizirati one predviđene. I svakako da moram istaknuti kako gospodin Bago je zadnji mandat napravio jako veliki doprinos općine Posušje u smislu pomirbe društva, pomirbe građana, pomirbe političkih subjekata, no međutim to se očito prepoznalo da se u njegovom čelnom vodstvu stranke, njihove stranke, nije to svidjelo čelnicima, odnosno vrhuški HDZ-ovog odbora općine Posušje. Samo spoznajem da nema i neće biti protukandidata sadašnjem mom protukandidatu, me nije ostavila ravnodušnim, te nisam mogao prihvatiti činjenicu da isti samom ovjerom kandidacijske liste od strane SIP-a BiH postane načelnik općine. Pored ovog svega, najviše me ponukala biblijska priča o Davidu i Golijatu. Poznato vam je da Golijat izaziva duže vremena izraelski narod da pošalje svoga šampiona u borbu jedan na jedan s njim. David ga je vidio pračkom, a ja sam se odvažio i istakao i s narodom općine Posušje i kemijskom olovkom pobjedit ću 15.11. Gospodine Petric, koji će biti prvi vaši potezi na čelu općine Posušje? Moj prvi potez će biti taj da ću sadašnjem aktualnom načelniku gospodinu Branku Bagu ponuditi prvo mjesto glavnog čovjeka do sebe. Zajedno s njim siguran sam da ćemo napraviti velike preokrete u pozitivnom smislu po općinu Posušje. Bivši ste branitelj, a znamo kakva je situacija s braniteljskom populacijom. Može li tu doći do konkretnih pomaka ukoliko preuzmete vlast u općini Posušje? Pa da, svakako ja sam jedan od branitelja koji, jedan od njih koji smo obespravljeni na nekakav način. Poznato je da se u zadnje vrijeme rade mnoge revizije naših branitelja, i to ne revizije njihovog tijela, nego revizije njihovih rješenja. A to je, nažalost, politika, smijem slobodno reći, kako se oni najdraže, stožerne stranke, kako se oni vole nazvati, jer nedavno sam sjedio sa sadašnjim zastupnikom u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, gospodinom Damirom Jurišićem, gdje smo tako razgovarali o nekakvim
potrebama općine, o nekakvim učincima samog aktualnog načelnika gospodina Bage, gdje sam ja istakao da je on jako puno doprinio tako kroz svoje projekte i tako, gdje on rekao ne, oprostite, ali ipak je tu HDZ odigrao svoju ulogu, jer mi smo na vlasti od dna do vrha, po dijagonali i po vertikali, mi kontroliramo sve. Da, slobodan sam sada to reći, da, oni kontroliraju sve, tako su i kontrolirali i populaciju braniteljsku koju ucjenjuju kroz nekakve revizije, skidanja i tako dalje. Zašto ovo govorim? Još jednom da ponovim da prije neke 2 godine u općini Posušje održan sastanak u uredu načelnika općine sa predstavnicima instituta, odnosno hrvatskim predstavnicima instituta Bosne i Hercegovine za vještačenje, gdje su ti isti predstavnici izjavili da oni samo rade ono što im politika naredi stožerne stranke. Dakle, i za to postoji tonski zapis. Evo, dakle, činjenica je da ja kao osoba, kao budući načelnik, što ću moći učiniti, ne mogu reći da ću ja imati neke ovlasti nad time. Znamo koje su ovlasti načelnika. Ali kao ured načelnika, kao institucija ureda načelnika ću zauzeti sve potrebne mjere da zaštitimo prava i integritet branitelja. Što kažete o transparentnom vođenju općine Posušje kako bi i građani i vijećnici svi, znači, imali uvid u transparentnost trošenja sredstava? Dosadašnji pokazatelj se ne može pohvaliti o transparentnosti općine Posušje. No ja kao kandidat za načelnika i budući načelnik želim biti transparentan i biti ću transparentan, a to ću pokazati samim činom kada postanem načelnik, da ću javne financije općine postaviti na internet stranice tako da budu dostupne svim građanima, a napose vijećnicima općinskog vijeća, tako da isti mogu imati uvid u utrošak javnih sredstava u svako vrijeme i moment. Poruka biračima prije samih izbora 15. studenog ove 2020. godine. Poštovana žitelji općine Posušje, primit će se i taj dan, 15.11. Stoga svi vi koji ste nezadovoljni, svi vi koji želite pozitivne promjene na bolje, iziđite taj dan na izbore. Na biračkom mjestu samo ste vi i dragi Bog. Tamo vas ne vidi nitko osim Boga. Tamo vas ne vidi, niti vas vidi Pavković, niti vas vidi Sesa, niti vas vidi Ćorić, niti vas vidi Penava. Zato iziđite, s vama su promjene moguće, bez vas je sve nemoguće. I siguran sam, ukoliko vi budete birali, da ću ja biti načelnik općine Posušje.